Romsko naselje Vrtni put susreće se s brojnim problemima. Predsjednik Vijeća Romske nacionalne manjine grada Zagreba Ramiz Ajdin u suradnji s gradskom upravom nastoji riješiti socioekonomske probleme s kojima se susreću zagrebački Romi. Vrtni put evo tamo postoji već skoro 50 godina. Ono što moram napomenuti da problemi vrtnog puta nisu od jučer, nisu ni od prekjučer, nego već kažem 50 godina tamo. I koji god je došao tamo, za vrijeme izbora su se obećavali ljudima da će se nešto riješiti. Međutim, evo u zadnji prije dva mjeseca bili smo sa pročelnicom Lorom Vidović na terenu gdje je iz prve ruke vidjela kako to tamo izgleda, gdje smo razgovarali da bi se vrtni put kao i struge stambeno zbrinuli, znači naši pripadnici romske zajednice. Međutim, evo tu je sad stalo hrpa sastanaka, hrpa papirologije, međutim zima je došla pred vratima sa djecom, jako puno djece imaju tamo na vrtnom putu. Ja sam bio baš evo pozvan, u nedjelju sam bio tamo jer su obećali da bi se smeće trebalo tamo riješiti. Međutim, iz jednog maila, s drugog telefona, prebacivanje jednog na drugog, to je ide ono, beskraj. Nedavno je posjetio nekoliko romskih naselja s ciljem da im pomogne u zadovoljavanju osnovnih ljudskih potreba. Kad sam došao tamo, ono što mi rekli za prvu ruku što im treba sad hitno, to su ogrjev, zapravo drva, jel? Ja ovo sput sam vidio da grad Zagreb, evo, ono kad su bilo nevrijeme, da ta drva zapravo će sad donirati. Međutim, evo, oni nisu imali, nisu znali o tome, jel? Nemaju ni struje ni vode tamo. Ja sam u slučaju, evo, jučer vidio, i pa apeliram evo da bi možda u vrtnom putu isto ovi mogli posjetiti i ta evo, ogrjev za početak dati, a nadam se kao kako su rekli za iduću godinu da bi se stambeno zbrinuli znači ljudi sa vrtnog puta, sa struga koji su iseljeni prije godinu dana i nešto smo bili u Petruševcu, u Novom Petruševcu su preseljeni za plinarskog naselja da bi se možda i taj dio riješio. Sad, kažem, puno se toga reklo, a malo se napravilo pa sad evo očekujem da to hitno realiziramo. Grad Zagreb započeo je podjelu ogrijeva potrebitim građanima. Nažalost, puno Roma ne posjeduje osnovnu dokumentaciju, te nisu prijavljeni u sustav socijalne zaštite. Koliko će njih imati pravo tamo, koliko ne znamo, ali ono što ću opet napomenuti da smo prije mjesec dana bili sa uredom i socijalne zaštite, gospođom Snježanom Puškadijom, gdje smo napravili popis sve obitelji tamo i broj djece koliko je. Mislim da je neki broj 16-17 obitelji, a da je to sve ukupna brojka nekih između stotinjak jel osoba se radi na vrtnom putu. Tako da, evo, kažem, ovo je dobra informacija koju ste mi vi rekli, ali kažem, mi ćemo danas poslati službeni mail i upit prema njima da vidimo da možemo šta napraviti po pitanju i smeća i ogrijeva evo, za vrtni put. Većina vijeća i predstavnika nacionalnih manjina bave se kulturom i jezikom, dok se vijeće romske nacionalne manjine mora baviti i socijalnim pitanjima, prvenstveno pitanjem stambenog zbrinjavanja. Od stambenog pitanja, stambenog zbrinjavanja, zdravstvene usluge, evo, nedavno su i struju isključili i vodu, znači mi se zapravo bavimo svim osim onim bitnima, to je kultura i jezik Roma u gradu Zagrebu. Uspijevamo nekako, evo, nedavno smo imali svjetski dan romskog jezika gdje smo uspjeli realizirati u novinarskom domu svečanost jednu, gdje nam je bio i profesor Ljativ Demiri, on je profesor na Filozofskom fakultetu na odjelu romanistike. I tu smo pokazali jednu drugačiju sliku. Međutim, Romsko vijeće je već, kažem, 20 godina se bavi problemima stambenog zbrinjavanja prvenstveno i naravno da ćemo u nekoj bliskoj budućnosti to riješiti u gradu Zagrebu za vijeka vjekova. Ono što želim napomenuti također što je jako bitno, akcijski plan koji je bio evo, izvješće o prevedbi akcijskog plana za Rome na razini grada Zagreba se još uvijek radi. Zadnji je bio 2019. Gdje u izvješću, kažem, piše da struge, vrtni put i plinarsko naselje koje je iseljeno je redovno rješavano, grad je plaćao struju i vodu. Međutim, u međuvremenu se događalo da su ljudi dobijali račune za vodu, a znajući da je grad plaćao vodu ili za struju, isto tako kažem u vrtnom putu, specifično od 2020. za vrijeme korone i potresa, tamo su im usred zime isključili struju. Došli na teren, vidjeli smo koja je situacija, gdje su oni ponovo na crno se uključili, su morali, malo djece ima tamo, pa je onda nastao dva požara, tri požara su nastali tamo, ali kažem, mi smo sve to, kažem, uredno evo, javili gradskim službama, međutim, evo, kažem, jako sporo to ide. U pogledu obrazovanja, sve je veći broj stipendista pripadnika romske nacionalne manjine. Što se tiče učenika, evo, ove godine su povećali broj na 120, imamo za 100 učenika i 20 studenata.
Ono novost koja je, što je dobro zapravo, to je online ispunjavanje, ali problem nastao kod nas Roma, to je što jako puno ljudi nisu educirani na koji način pristupiti tome, s tim da je trebalo obavezno e-građani izvaditi, gdje smo svu dokumentaciju ovdje u vijeću radili zajedno sa njima. Kroz vijeće je prošlo nekih 70 učenika gdje smo zajedno ispunjavali, gdje je gradski ured, doduše telefonskim putem smo rješavali problematike na koje smo nailazili. Koliko smo čuli, da je predano nekih 110-15 učenika. Sad još oni to razvrstavaju trenutno, jer sad imaju rok od 8 dana nadopunu dokumentacije, isto online se radi. Stipendija mi se povećala na 350 eura za učenike i da je za studente nekih 500 eura. Vijeće Romske nacionalne manjine grada Zagreba planira održati edukaciju učenika i roditelja u vezi ispunjavanja online obrazaca za e-stipendije. Što se tiče vrtića u gradu Zagreba, da, imali smo jako upisa za upise. Prvenstveno bilo predškolsko uzrast, prije na to je obaveza. A kad smo išli vidjeti, kad su nam se javili naši pripadnici za upis u normalnu, ali roditelji ne rade, onda je bilo veliki problem. Onda smo pokušali zapravo preko gradskih ureda i u komunikaciji sa vrtićima vidjeti da upišu, međutim nije bilo rezultata krenuo da bi to bilo pozitivno, što je razumljivo zapravo što roditelji trebaju raditi da bi djeca bilo u vrtiću. Jel? A s druge strane, opet imate na državnoj razini akcijski plan koji je na državnoj razini gdje imate također odluku da se vrtići za romsku djecu zapravo država plaća, jel, dio vrtića. Međutim, ni to nije prošlo vrtićima. To nam je veliki problem. Pogotovo, kažem, opet vrtni put iz struge gdje su djeca mala, gdje, kažem, nemaju dokumentaciju. Opet se vraćamo na onaj početni dio, a to je da još uvijek neki nemaju zdravstvenu iskaznicu, nemaju domovnicu, ali tu su, kažem, rođeni, a kažem, kod nas je problem birokracije. Vijeće Romske nacionalne manjine grada Zagreba na čelu sa Ramizom Ajdinom nastavlja borbu za dostojanstven život zagrebačkih Roma.